Pozdrav, ovdje je inspektor Dorijan, danas na pregledu imamo Volvo S90 iz 2016. godine sa 120.000 km. Auto dodatne vanjske opreme ima LED svjetla, parking senzore, svjetla za maglu, prednju kameru za parkiranje. Na prednjem dijelu nema nikakvih oštećenja, sve je potpuno uredno. Također aluminijske felge sa ljetnim gumama do 2023. Kamera u retrovizoru. Šiber, odnosno onaj otvor. Tonirana stakla. Također na lijevoj strani nema nikakvih oštećenja, sve je potpuno uredno. Na stražnjem dijelu možemo vidjeti parking senzore, kameru za parkiranje. Ovdje je vidljivo sitno oštećenje koje se da ispolirati. Također sve je potpuno uredno. Desna strana isto u savršenom stanju. Također auto iz uvoza. Dok je bio u Belgiji, sve je bilo rađeno u ovlaštenom servisu. Ovdje je privatno, trenutni vlasnik je drugi. Kompletan auto je pregledan sa uređajem koji mjeri debljinu laka, odnosno mikrone. To ćemo vam u praksi pokazati. Također ima zračni ovjes. Ovo je pojačani model. Električno zatvaranje i otvaranje gepeka. Također rezervna guma. Sjedala su prisvučena kožom, naslon za ruku, preklopna zadnja klupa, četverozonska klima, crno nebo, sjenila na prozorima. Električno podešavanje retrovizora, memorija siceva, premium zvučnici. Sjedala su u odličnom stanju, također na struju. Head-up display, kožom presvučen upravljač, digitalna instrument ploča, dodirni ekran. Grijanje sjedala, sve u odličnom stanju. Modovi vožnje, naslon za ruku, navigacija, auto je fantastična. Odličan je za neka putovanja, za veću obitelj. S obzirom na godinu moguće ga je financirati samo gotovinom u punom iznosu. Tako da evo, auto je odličan, isplati se doći pogledati. Hvala na gledanju